Nenada Gavrilovića, o kojem su gotovo svi mediji u regionu pisali kao travaru koji je pronašao lijek protiv virusa H1N1, ekipa SORS-BA posjetila je u mjestu Mokrom, gdje već 10 godina živi sa suprugom Irenom. Ovaj rođeni Sarajlija sa Kovača, kako nam je rekao, travarstvo je učio od raznih baba sa Romanije, sa Crepoljskog polja i od ljudi koji su posjedovali znanje koje se tradicionalno prenosilo sa koljena na koljeno. U Sarajevu sam bio veoma poznat, sve me stare Sarajlije znaju kao travara, izašao sam 50 puta pri ratu u raznim sarajevskim časopisima i tadašnjim jugoslovenskim časopisima. Nenad je u žižu interesovanja dospio nakon objavljivanja prirodnog lijeka protiv svinjskog gripa, koji, ako se ne liječi, oštećuje sve organe i dovodi do smrti. A za posjetitelje portala, travar Gavrilović je besplatno ponudio recept koji u roku od 24 sata eliminiše virus H1N1. Virus se može izliječiti medikamentima iz prodavnice koje sam objavio u raznim časopisima, novinama kao što su Cimet, Muška, Knjoraščić, Limun, Med. Veoma jednostavna. Receptura je veoma jednostavna, ali ljudi u nju dovoljno ne vjeruju, upravo zbog toga što je jednostavna i što je lako dostupna. Ljudi vjeruju u daleke stvari, u skupe stvari i u nedostupne stvari. Tako su ljudska uvjerenja i kod nas i u svijetu. Do svog čudotvornog izuma, koji su isprobali mnogi zaraženi svinjskim gripom, došao je tako što je liječio pse i svinje od svinjske kuge koja se prenosi na ljude. Rekao nam je i da je lijek pokušao predložiti Ministarstvu zdravlja raznim institucijama, ali bezuspješno. Želio je samo pomoći ljudima. Zašto sam ja to uradio? Pa jednostavno da pomognem ljudima da se izliječi iz najhumanijih razloga. Ako imam neko znanje, znanje se ne smije ostati za sebe. On se mora podijeliti. Ja više aktivno ne liječim ljudi, ranije sam liječio depresiju, liječio sam spondilozu kičme, išijaz, razna oboljenja jetre, hepatitis B, ali sad već povlačim se. Našeg sagovornika pitali smo da li je liječio poznate ličnosti. Međutim, tu priču nam je ispričao kada se kamera ugasila. Kaže da ne želi sebe da eksponira, a kad bi vam rekli koga je sve liječio, spisak bi bio zaista dug. Zato ćemo reći samo, Nenad Gavrilović je liječio i izliječio mnoge koji novcem mogu kupiti sve, samo ne zdravlje. Možda da vam još za kraj zagolicamo maštu, travar Gavrilović je pozvan da liječi osobu iz susjedne zemlje o kojoj se ovih dana mnogo piše u medijima.